Da li osjećaš? Osjećam da mi je dosadno. Ma ne to. Nego šta treba da osjećam? Pa miris. Kakav miris? Ja, miris prirode. Boni, ti si totalno čaknut. Priroda nema miris. Ti si čaknuta jer ne primećuješ da ima. Ti si samo navikla na mamine parfeme, ali svi ti mirisi se uzimaju iz prirode. Da. Otkud ti to znaš? To svi znaju. Dobro. Ajde mi sad lepo kaži, šta to treba da osjećam? Ja, pa na primjer, miris reke. Osjećaš kako je blag i jedva primetan. Pa, sad kad kažeš, mislim, da. Da, i da li osjećaš travu? Ja osjećam travu, znaš kako bi gulica, skroz bi gulica trava. Mislio sam na miris trave. Osjećaš? Gledaj, stvarno. Isti miris kao kada tata kosi travu, mislim samo malo blaži. Da, upravo tako, onako blaži. Predivno. A da li osjećaš i miris divljeg cveća? I čekaj da pomirišem. Dobro. Osjećam. Onda, znaš šta? Šta? Uživaj i dalje u prirodi. Predivna priroda. Uživaj. Uživam. Ja. Uživam. Boni? Molim. Jel moram ja još dugo da uživam?